Lijep pozdrav svima, na početku smo još jedne akademske četvrti, s vama je Mija Jović. Naša gošća je predstojnica Zavoda za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Mara Marić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. U srpnju prethodne godine predstavljena je knjiga Otok na kojem cvjetaju limuni, Vrtovi nad Vojvode Maksimilijana Habsburškog na otoku Lokrumu, a na natječaju Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu uvrštena je među 18 najljepše oblikovanih hrvatskih knjiga u 2022. Evo, čestitamo. Hvala vam. Kako je osmišljen koncept oblikovanja knjige, vizual, fotografije, karte? Dakle, koncept knjige je načelno moj, međutim, evo, ona ne bi bila takva kakva jest da u njoj nisu sudjelovali moje kolege suradnici. Prije svega kolegice iz službe za izdavaštvo koje su radile prijelom, Davorka Turčinović, posebno Katarina Banović koja je realizirala taj prijelom. Ja sam im došla sa prijedlogom, dogovarale smo onda i font knjige, i boje, i nijanse. Zatim sam s kolegicom s kojom inače surađujem, Ninom Đukanović, radila na konceptu karata koje su izrađene na temelju arhivskih dokumenata. Isto tako, dakle, sve te boje, knjiga ima 400 stranica, sve te nijanse i boje u knjizi su usklađene. Fotograf je Boris Jović, s kojim sam Lokrum prešla uzduž i poprijeko više puta i zaista je napravio i dao veliki obol, jako puno fotografija od kojih smo onda na kraju izabrala sam one koje najbolje uprizoruju ove neke prizore koje sam htjela u knjizi pokazati. Na kraju je to sve trebalo sklopiti u cjelinu. Format je upravo takav landscape format koji podržava tu bogatu opremljenost knjige. Na kraju smo se bavili sa naslovnicom, iako sam na samom početku imala ideju kako će naslovnica izgledati, jer je to karta koju sam pronašla u arhivu u Beču i koja do tad nije bila poznata našoj ni stručnoj ni znanstvenoj javnosti. I onda smo se, evo, kolegice u službi za izdavaštvo malo poigrali sa tonovima i tako da je to sve skupa ispao jedan lijepi koncept. A gdje i kako pronaći sve te silne podatke o tom vremenu i Lokrumu? Koliko je vremena trebalo? Pa ja sam na knjizi radila 5 godina. Evo, ovakve velike teme, čini mi se da je to i splet i sreće i slučajnosti, ali i osobne potrage autora, tako kažem. Imala sam priliku raditi na studijskoj, stručnoj dokumentaciji za obnovu i onda u potrazi za podacima zapravo kojih nije bilo u našim arhivima sam krenula u istraživanje u inozemstvu i tako polako je to kao nekakav puzzle koji slažete, polako se to počelo otvarati dok se nije sklopila jedna velika slika. Dugotrajan proces, izrazito zanimljiv, ali iscrpljujući jer zahtjeva veliko vrijeme na više stranih jezika i evo. A kako su zapravo austrijski Maksimilijan Habsburški i otok Lokrum povezani? Kako je došao do Lokruma? Pa on je bio inače visoko rangiran, dakle, zapovjednik u austrijskoj mornarici. Često je putovao, zapravo već i kao 18-godišnje je putovao ovim našim akvatorijom. Naravno, Austrijanci su imali, naša Pula je bila glavna ratna luka, posebno razvijena u Maksimilijanovo vrijeme. Luka Rijeka, luka Trst kao njihova glavna luka iz koje su putovali, tako da su morali proći ovim akvatorijem. To je bilo vrijeme, bez obzira na njegove osobne afinitete prema prirodi, botanici, putovanjima, on je bio izrazito jedna kozmopolitska osobnost. To je bilo vrijeme romantizma, otkrivanja ljepote pejzaža, uživanja u tome. Dakle, naravno, ovaj naš kraj je bio za njega očaravajući. Međutim, ta odluka o kupnji Lokruma je bila vrlo pragmatična. Dakle, to je sa cijelim plejadom austrijskih znanstvenika po završetku jedno od najvećih austrijskih istraživačkih ekspedicija. To je botanička istraživačka ekspedicija Novara oko svijeta. Oni su tu imali svečani završetak te ekspedicije. Zapravo su vrlo pragmatično i na temelju klimatoloških podataka, jer ovdje bila je prva uopće u Hrvatskoj klimatska postaja, dakle za mjerenje temperature zraka, oborine i tako dalje. Zapravo zaključili da je Lokrum idealna tada točka najjužnija u dijelu tadašnje Austrijske carevine za
introdukciju i testiranje novih kultura koje su sakupili dakle, oko cijele zemaljske kugle. Bio je tu i Ljetnikovac, je li on sagrađen njegovim dolaskom ili... Pa, Maksimilijan je imao velike planove za Lokrom, napravljeno je više projekata, većina je ostala nerealizirana, projekti su inače ovaj, isto tako dio prikazani su u knjizi. Ono što je njemu bilo prvo važno su vrtovi, tako da su tih prve recimo 4 godine boravka na Lokromu koncentrirao isključivo na uređenje vrtova, a onda ono što mi zovemo Maksimilijanov Ljetnikovac, onaj toranj, recimo to tako, koji je interpoliran između romaničkog i gotičko-renesansnog benediktinskog samostana kojeg danas vidimo na Lokrumu, je zapravo trebala biti kuća ekonoma. Dakle, a njegova cijela rezidencija sa krilima, tom zapadnom stranom koja je trebala biti vrlo raskošna, dakle cijelom novom fasadom tog kompleksa, nikad nije završena i evo, Maksimilijan zapravo nikad nije vidio ovu građevinu koju mi nazivamo Maksimilijanov Ljetnikovac. Osim tog njegovog Ljetnikovca, podučavanje o vrtlarstvu je bilo iznimno važno. Zašto? Pa, podučavanje o vrtlarstvu je zapravo dio tradicije carskih kuća, a možemo pratiti od Karla Velikoga, a ako ćete do današnjih dana, najprije kao dio jedne nasušne potrebe kada vladate jednom državom, jednim carstvom, vi morate moći znati proizvesti hranu. Tako da je to bio dio tradicije i edukacije u carskim kućama, sastavno kao bilo edukacija jezika, matematike ili bilo čega drugoga. Jel? Tako da to su nekakvi inicijalni razlozi, naravno sa akumulacijom bogatstva, imanje nekakve nove raritetne biljke koja je u početku je bilo važno imati isključivo onu koja će moći donositi korist, jel? A onda kasnije naravno i ti estetski razlozi postaju vrlo važni. Je bilo zapravo stvar prestiža da znate uzgojiti bananu, ananas, imati ga na carskom dvoru svježe ovaj ubranog kojega je uzgojio vaš vrtlar, bilo je pitanje dakle, sposobnosti vaše carske kuće. A kako je on osmislio cijeli koncept vrtova? Mislite na Lokrumu? Da, da. Pa gledajte, on je zapravo poštivao, kad se izanalizira sva ta građa, on je zapravo poštivao benediktinski otisak na Lokrumu, a danas kad pogledamo Lokrum u cjelini, dakle benediktinci su naravno najduži period boravili na njemu i ono kako su oni ovaj, osmislili, organizirali život na otoku, to je da su iskoristili onu plodnu zaravan gdje su smjestili svoj samostan oko kojega su bile kultivirane površine. Jel? Južni dio otoka su pošumili, naravno da bi bili zaštićeni od nepozvanih došljaka, da tako kažem, s mora. Prostor današnjeg botaničkog vrta bili su vinogradi i onda onaj zapadni cijeli dio su bili maslinici. Zapravo je Maksimilijan poštivao taj zatečeni kontekst i smjestio svoj novi koncept poštivajući zatečenu namjenu prostora, s time da je oplemenio i sjeverni i južni dio otoka. Dakle, ono što mi danas zovemo rajski put je produkt njegove vizije uređenja ili ovaj južni dio otoka koji isto tako danas baštinimo, uključivo Šarlotin Zdenac. Koje vrste je doveo na otok Lokrum? Pa, po popisu koji sigurno nije konačan jer naravno nikad ne možete pronaći sve, dakle on je introducirao preko 220 različitih biljnih svojti, od čega je većina bila alohtona, odnosno strana, dakle sa svih kontinenata, od Australije, Sjeverne, Južne Amerike, Afrike, Azije, svih dijelova Europe, dakle to je bilo mnoštvo vrsta. Ono što je možda najinteresantnije je da su tu na istočnoj obali Jadrana po prvi puta introducirani ananasi, banane, boguvila koje mi danas sadimo kao sastavni dio naših okućnica. Prvi put je Maksimilijan donio, zatim mediteranska mandarina, kolekcija raukarija, prvi eukaliptusi, mimoze, brojne su vrste. Koji od njih su uspjeli? Zašto? Koje možemo sresti danas po gradu? Pa evo, eukaliptuse su nastavili dakle, saditi, znamo da botanički vrt, dakle, koji je osnovan 50-ih, ima jednu najvećih kolekcija eukaliptusa u ovom dijelu ovaj, Europe. Dakle, to je svakako bila uspješna introdukcija.
također i boguvile i pasiflore, pa i araukarije, dakle, koje danas mi više ne sadimo, mnoge vrste, evo zaista. Naravno, banane i ananasi su zahtijevali zaštitu i nisu vjerojatno bili tako uspješni. Tko je bio ključan u cijelom tom kompleksu? Tko se brinuo? Pa, on je imao cijelu administraciju dakle, na otoku i zanimljivo je pratiti i osobne i profesionalne životopise tih ljudi koji su bili uključeni u taj veliki projekt. Nekoliko je carskih vrtlara koji su bili glavni u provođenju njegovih zamisli na otoku. Oni su svi bili iz područja nekadašnje Bohemije, današnje Češke. Jedan od njih, prvi i najvažniji, vjerojatno najzaslužniji je Jozef Laube, koji je živio sa cijelom svom obitelji na otoku i provodio njegove ideje. Zatim je tu bio Anton Jelinek, Wilhelm Knechtel, ali i brojni drugi. Otok na Koencijeta Julimuni, to je naslov, koje je značenje? Da, to je zapravo jedna parafraza Goetheovog stiha kojeg je Maksimilijan citirao za vrijeme jednog od svojih prvih putovanja Mediteranom, kad je postao opčinjen zapravo tim mediteranskim klimatom, toplinom, biljkama koje rastu, najprije agronima koji mogu bez zaštite rasti na otvorenom, i to je bilo dakle u razdoblju svibnja kada oni cvjetaju, on je bio oduševljen i kao Goethe ranije zapravo tako sam sebe, dakle on parafrazirao Goethea pitajući se poznaješ li zemlju u kojoj cvjetaju limuni. Dakle, za Maksimilijana je upravo Lokrum bio ta zemlja i zbog toga taj naziv. A kako je knjiga podijeljena? Jesu li to poglavlja i kako zapravo teče priča cijela? Pa knjiga je podijeljena na poglavlja, prati na neki način i razdoblje njegovog odrastanja, taj kontekst odrastanja u okružju carske kuće Habsburg, zahvaljujući kojoj je on postao zapravo to što je bio. Možemo slobodno današnjim rječnikom reći da je bio zapravo krajobrazni arhitekt, jer je bio vrlo upućen i u povijesne vrtove i u suvremena događanja, i kad se pogleda ta literatura kojom se on služio, dakle tu je i popis literature i referenci koji su mu služile u projektiranju ne samo Lokruma nego i Miramara, ali i njegovih rezidencija u Meksiku. Zatim su tu okolnosti kupnje otoka Lokruma. Ne prati se samo taj projektni dio i estetski koncept koji podlozi oblikovanja Lokruma, nego se govori i o poljoprivrednom gospodarstvu koje je podjednako Maksimilijanu bilo na otoku važno. Čitavoj mreži suradnika koji su sudjelovali u tom projektu sa njihovim biografijama, okolnostima posljednjeg dolaska na otok, koje su isto tako bile dosad nepoznate i jednako tako su zanimljive. I sa prilozima, dakle i njegovim privatnim pismima, popisom biljnih svojti koje su sađene. Evo. Spomenuli ste i gospodarstvo, kako je to funkcioniralo na Lokrumu? Pa on je nastojao po pismima koje su razmjenjivali upravitelji gospodarstva i njegov osobni blagajnik zapravo da Lokrum bude dohodovno poljoprivredno gospodarstvo, i iz tih dnevnika radova možemo vidjeti da se to zaista da je bilo disperzirano na poljoprivredne površine pod maslinicima, pod vinogradima, brojne voćne vrste su bile sađene, imali su životinje, dakle prodavali i mlijeko i gnojivo i tako dalje. Dakle, stvarno rekli bismo danas kao jedan onako dobro organizirani OPG su djelovali. Kako je bilo njegovo viđenje Lokruma nakon implementacije njegove zamisli? Pa, odlaskom zapravo u Meksiko, kad postaje meksički car, zapravo vidimo, a i u tom trenucima nesigurnosti koja se događa, znamo da je on nesretno skončao u Keretaru, da je ubijen od pobunjeničkih snaga, i zapravo u tim posljednjim godinama života čini se da je od nadvojvode zapravo dakle, postao je car, i očito da je dojam sebe i veličine svoje osobnosti želio na neki način iskazati i kroz uređenje prostora koje baštini. Tako da zapravo ti posljednji projekti koje je radio Julius Hoffmann pokazuju jednu grandioznost i nesrazmjer i neutemeljenost u odnosu na taj lokrumski topus. Tako da čini mi se ovako subjektivno da je s jedne strane i sreća što recimo ti dijelovi projekta nisu izvedeni, jer su u nesrazmjeru sa mjerilom krajolika Lokruma.
Kada je on posjetio zadnji put Lokrum i kako je to izgledalo? Zadnji posjet Lokrumu bio je u studenome 1863. godine. I interesantno je da je poveo i osobnog kuhara na otok, dakle rekao bi se koraka kao suvremeni celebrity. Postoji i meni koji su oni tih nekoliko dana jeli, s njim je bio i njegov osobni arhitekt. I tada su dogovarali koncept preuređenja zapravo Lokruma u carsku rezidenciju. Vi ste ujedno i predstojnica Zavoda za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku. Čime se trenutačno bavite? Ima li kakvih projekata? Pa je, Zavod evo, je poprilično aktivan na različitim područjima. Osim što imamo ovu našu tradicionalnu proizvodnu djelatnost koju evo, mislim da smo jedini rasadnik na istočnoj obali Jadrana koji proizvodi, a ne uvozi. Dakle, sve autentično i proizvedeno od ovih naših, dakle, najvećim dijelom naših autohtonih vrsta, dakle, i voćnih i ukrasnih. Bavimo se i projektnom aktivnošću. Neki od najvažnijih projekata su nam dakle, uspostava bezvirusnih matičnjaka agruma. To je jako važno za rasadničare Doline Neretve. Tu imamo novu infrastrukturu i u tom dijelu kontinuirano zapravo nadopunjujemo svoj rad. Sad idemo sa novim matičnjakom bezvirusnih sadnica u eksterijeru koji će biti, nastavljamo sa poslovima introdukcije novih vrsta i sorata agruma koje ćemo testirati, što je isto važno sa gospodarskog aspekta za agrumare Doline Neretve. Također provodimo i projekte koji se tiču očuvanja tog autohtonog gen fonda, voćnih vrsta, ali i povrtnih vrsta na ovom području koji su poprilično ozbiljni projekti jer danas evo, nekako suvremena agronomija ne može proći bez laboratorijskih ispitivanja, bez utvrđivanja DNA, odnosno dokazivanja autentičnosti sorte, tako da evo naši mladi inženjeri su vrlo agilni u tom području i evo mislim da će da njihovo vrijeme dolazi, da će se tek čuti zadnje. Evo sretno u daljem razvitku projekata i hvala što ste bili naša gošća. Hvala vama. Bila je ovo predstojnica Zavoda za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku, izvanredna profesorica, doktorica znanosti Mara Marić. S vama je bila Mija Jović i lijep pozdrav od cijele Unidu ekipe.